Nije valjda da je ovo već gotovo da se proba? Nije još. U kojoj smo fazi? Sad ćemo... Faza 3. Još malo i dodajemo zacine. A šta on radi sad to tamo? Imamo dva kotliće, jedan za oceno, jedan za, pošto smo veliko društvo, pa da ima za svakoga da se proba. Jedno da trošimo, a drugo za prvo mesto. Naravno. Normalno. Jel pivo ide u sto stavno? Tako da ne, hladno. Pivo i vino. I vino. A šta je stvarno, kaži mi, šta je bolje za riblju čorbu? Za riblju čorbu uvijek je dobro vino. Vino, koje? Domaće, čisto. Domaće, čisto. Naravno. Ništa soda. Ne. Da ne kvarimo. Da ne kvarimo. Čekaj, vi ste poznate. Zašto onda pravimo vino ako mu sipamo vode? Nema ono, nešto između. Naravno. Vi ste ekipa. Vidi se. Motoklub, Pirot. Danas nam je rođendan. O, evo ruka, evo levo od srca. Hvala. Čestitam. Dobro nam došli. Ko je predsjednik? Vi ste predsjednik. Evo, Žika je predsjednik. Predsjedniče, dođite vama. Predsjedniče. Hajde, predsjedniče. Dođi malo samo. Dođi predsjednik. A, predsjednik voli da izjave samo za televiziju. Samo za televiziju. Dobro, on privatno, ali nije strašno. Dobro, moram nije da... Nije privatno? Nije privatno, ovo je za portal najposećeniji na svetu. Predsjedniče, sreća rođendan. Hvala, hvala. Jel predsjednik učestvuje ovdje ili samo tamani? Nikao predsjednik. Kontroliše radove? Da. I čemu se nadate? Po pobedi. Pobedi. Kao i uvek. Nemo nerešeno. Mi nemo gubiti. Predsjedniče, 10 rečenica o slavlju. Koja je godina postojanja? Druga. Druga. Jeste zadovoljni kako ide? Da, da. Ima vas svuda, humane akcije, sve što treba. Ljudi s dušom, ja bih rekao. Molim? Kažem, vi ste ljudi s dušom. Da. Naravno. I najmnogobrojniji klub. Svaka čast. Koliko vas ima? 50. I bit će više. Nadam se. Kako se zovete? Motoklub Pirot. Živjeli. Predsjedniče, prijatno. Hvala. Turi sa ovoje, braco. A ovo šta je? Riba. Riba. Pošto je riblja čorba. A, to. Ja sam razbio ulje to. Momci, srećno. Hvala, tu konje. Živjeli. Dođite. Srećan praznik. Voda je, voda je sa izvora na Banjice. Tak, Banjice, vrlo bitno. U tome je tajna. Pa da, imamo džoker u rukavu. Čuvamo brend Pirota, ipak je ovo pirotska riblja čorba. Svaka čast. Živjeli.